Srdačan pozdrav, dragi gledatelji, dobrodošli u novi kulturni magazin. Naše današnje druženje započinjemo proslavom. Vodimo vas na 50. obljetnicu Galerije naivne umjetnosti u Hlebinama, a na svečanoj proslavi bila je i ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek. Pola stoljeća djelovanja iza sebe ima Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama. Cijela je godina u znaku tog važnog jubileja, a vrhunac velikog hlebinskog rođendana bila je izložba kojom je javnosti prvi put predstavljen dio remek dijela najvećih imena naivne umjetnosti Ivana i Josipa Generalića. Uz pjesmu Ladarica izložbu je otvorila ministrica kulture Republike Hrvatske Nina Obuljen-Koržinek. Naivna umjetnost je zauzela važno mjesto u povijesti umjetnosti i Hrvatske, ali ona je prepoznata i u europskim, ali i u globalnim stručnim krugovima. Naivci su zaista na najbolji način prezentirali hrvatsku umjetnost, posebno u onim zlatnim godinama, i meni je neizmjerno drago da je uz Muzej naivne umjetnosti, koji je nacionalni muzej u Zagrebu, ovdje u Hlebinama zapravo već 50 godina djeluje galerija, da galerija ima i živu izlagačku djelatnost, ali i prikuplja i nastavlja prikupljati radove i da umjetnici doniraju svoja djela. Unuk jednog od najvećih svjetskih slikara naive, Ivana Generalića, naslijedio je polovicu djedove i očeve zbirke neprocjenjive vrijednosti, a upravo je on ovom prigodom izložio dio iz svoje privatne zbirke. Radujem se skorom proširenju Galerije Hlebina i vjerujem da će neka od djela koja danas imamo priliku ovdje vidjeti pronaći svoje mjesto u tom novom hramu naivne umjetnosti. Radovi iz zbirke Gorana Generalića uglavnom se odnose na 70. godine prošlog stoljeća, no među njima se nalazi i najveće remek djelo Ivana Generalića, Rogati konj iz 1961. kojeg kritika ocjenjuje izvrsnim. Upravo stoga jer se s tim radom Ivan Generalić odmiče od one zemljačke ideologije i nekakvog verizma i objektivnog realizma i okreće se prema fantastičnom, snovitom i racionalnom i prema onome što temelji na narodnim pričama ili legendama. Tako priča ide da ako sretnemo rogatog konja na proplanku, bit ćemo zauvijek sretni, zdravi, veseli. To nam je isto dobra poruka i za daljnji rad galerije, ali i za sve naše posjetitelje. 70. godina obiteljsko-slikarski dvojac pogađa tragedija, smrt Ivanove supruge te Josipove majke, što je velika prekretnica u njihovom umjetničkom izražaju, jer obojice mijenjaju tematiku i poetiku. Ivan Generalić na neki način sažima sve ono što je do tada naučio u životnom i likovnom smislu i bit će to sve prožeto nekom ironijom, melankolijom i bipolarnošću, što će najbolje možda dokazati slikom Gatare, koja po nekima prikazuje upravo autoportret Ivana Generalića u ženskom liku, što je zanimljivo jer nam donosi transrodnost u naivnoj umjetnosti koja nam nije tako česti slučaj, ali ako znamo, kao što Antonio Grgić tvrdi, da u melankoliji i žalovanju je često poistovjećivanje s onim koga smo izgubili, onda nas takav u stvari princip ne čudi. S druge strane, Josip Generalić gubitkom majke i svojim boravkom u Zagrebu, jer on od 60. godina boravi u Zagrebu, a kraj 60. znamo svi, čovjek je kročio na mjesec. Civilizacija se mijenja, vrijeme se ubrzava, tehnološki napredak je sve veći, moć medija postaje sve veća, posebno televizije. On sredinom 70. se odlučuje na ono što je možda najpoznatije, a to su prikazi pop ikona, filmskih, glazbenih ili možda čak povijesnih ličnosti. Bilo je zanimljivo vidjeti kako je sve ovo izgledalo u samim začecima, odnosno u vrijeme izgradnje i otvorenja Galerije naivne umjetnosti u Hlebinama 60. godina, što je predočila izložena fotodokumentacija. Kako je naivna umjetnost u 90. doživjela pad od kojeg se dan danas nije oporavila, želja muzealaca je brendirati naivu te ju podići na grane koje zaslužuje. Mi malo po malo radimo korake koje možemo raditi. Svakako se slažemo i s prijedlogom Vladimira Crnkovića kojeg smo jučer čuli, a to je da bi trebao postojati plan otkupa građe, odnosno ciljano popunjavanje našeg fundusa, što mi pokušavamo i želimo napraviti. Nažalost, to su opet financijska sredstva kojih nikad nema dovoljno za takve stvari. Naivna umjetnost postoji i u drugim krajevima, no upravo u Podravini ima svoje specifičnosti. Iako mnogi smatraju da je doba naive iza nas, u Hlebinama bi ona u kulturnom, turističkom i ekonomskom smislu tek trebala procvasti.
50 godina puno govori, pola stoljeća. Današnjim dvodnevnim zapravo završetkom skupa i današnjim otvorenjem izložbe završavamo ovogodišnje obilježavanje. To ne znači da nećemo imati još neka događanja tijekom godine, međutim zasigurno je ovo vrhunac naivne umjetnosti koju danas imamo. Ono što slijedi, tek to će biti možda veći još vrhunac od ovoga. A ponosni su na podravsku naivu i predstavnici lokalne i regionalne samouprave. Naiva je poslije nekih naših gospodarskih posebnosti sigurno jedan od brendova ovog prostora, jedan način na koji zapravo se dočarava život na ovom prostoru Podravine. Prije svega izuzetno smo ponosni na tu činjenicu da je to jedinstven, dakle jedan umjetnički sadržaj u svijetu. Dakle, najveći brend uz Vegetu koji je Podravina dala je definitivno naivna umjetnost i izuzetno smo ponosni i na rad našeg muzeja, naravno i na rad Galerije u Hlebinama. Iz Hlebina je sve i počelo i sve krenulo i naravno da nam je veliko zadovoljstvo i da su nam puna srca jer danas to obilježavamo upravo sa izložbom naših generalića koji su postali među najvećim brendovima naivne umjetnosti, a samim time i umjetnosti i kulture u cijeloj Hrvatskoj, ja bih se usudio reći puno šire. Šteta je što smo izgubili 15-20 godina i nismo dovoljno radili na nove prezentaciji, na nove promociji onoga što imamo i puno put mi se čini da se ta neka naša imena predvođena generalićima puno više cijene, pa ne samo van naše županije nego van Hrvatske, ali još smo svi tu ovdje mlada ekipa koja vodi muzej i siguran sam da možemo napraviti jedan novi dodatni iskorak u životu naivne umjetnosti, u prezentiranju naivne umjetnosti, u konačnici u prezentiranju Podravine kakva ona u svojoj samoj srži. Radišna, marljiva, lijepa, topla, ljudska, a to je ono što je naivna umjetnost. Predstavljena je ovom prigodom i dvojezična turistička publikacija Putevima Hlebinske škole Helene Kušenić. Obuhvaća velikane naive od 1. do 3. generacije Hlebinske škole, te današnje nastavljači tradicije, s posebnim osvrtom na autore čije je stvaralaštvo na razmeđi Hlebinske škole i autsajderske umjetnosti.